Vodim vas u prekrasnu Bratislavu, glavni grad Slovačke, koji možda nije toliko popularan kao susjedni Beč ili Budimpešta, ali itekako ima što ponuditi. Ako planirate kraći bijeg u ovaj grad, u ovom vlogu pokazat ću vam sve što možete vidjeti, raditi i naravno gdje uživati u lokalnim specijalitetima. Po dolasku smo odmah imale nezgodnu situaciju jer je netko provalio apartman koji smo rezervirale, pa smo satima čekale da promijene bravu i provjere je li sve u redu s apartmanom. Vintage frižider. Imamo peglu, ali to nam ne treba. Kupovnica. Ono, fancy je. S obzirom na provalu, kažem, stvarno ok, ono što nedostaje je pam para pam TV. Gle, ovdje ćemo noćiti, Teno. Zajedno. Kjarcu. Sam ga nabij. To je to. A ništa, sad kad smo naučili slovački, na zdravije. Da, fino je ovo. Prvi dan posvećujemo istraživanju starog grada, šarmantnog povijesnog dijela Bratislave koji je prepun uskih uličica, znamenitosti i skrivenih kutaka. Jedno od najljepših mjesta u starom gradu je Hlavne namestje, glavni trg koji je okružen povijesnim građevinama. Dominantna građevina na trgu je stara gradska vijećnica, jedan od najstarijih gradskih objekata u Bratislavi. Njena gradnja započela je još u 14. stoljeću, a danas u njoj možete posjetiti muzej grada Bratislave i popeti se na toranj s kojeg se pruža prekrasan pogled na cijeli grad. Tu je i fontana Maksimilijana, poznata i kao Rolandova fontana, koju je dao izgraditi car Maksimilijan II u 16. stoljeću. Prema legendi, kip viteza Rolanda štiti grad od neprijatelja i svake ponoći se navodno nakratko pokrene. Negdje u blizini vreba i čumil, najpoznatija brončana skulptura u Bratislavi. Simpatični čovječuljak koji viri iz šahta. Kažu da donosi sreću ako mu dotaknete kacigu. Znači, gulaš s nojevim mesom. A šta si ti uzela? Tagliatelle. Daj, molim te, bez G izgovaraj. Tagliatelle. Bravo. Nema neki okus, ali ček da ovaj kruh njegov tradicionalni probam. Ovo je finiji od mesa. 3 od 5. Nije baš veliko dušo. Kraljica dođe u Bratislavu bez kiša, brana, na 2 tjedna najavljuju kišu. No dobro, kaj je ovo? Banana. Za šta? Evo tek. Cool, ok. Bio je i ananas, ali naučila sam se. Evo ovak se da. Što imamo pogled na dvorac. Kako se zove ovo uopće? Moravski kovač. Ovo je dobro zato što je baš kao pasta od maka. Nije onako da osjetiš mrvice maka, neke baš kao tipa vinolada od maka. Dobro je, nije loše. 5 od 5.
Nezaobilazna postaja je i veličanstveni Bratislavski dvorac. Smješten na brežuljku iznad grada, ovaj impozantni bijeli dvorac s 4 makulama nudi nevjerojatan panoramski pogled na Dunav, Stari grad i čak susjedne države Austriju i Mađarsku. Dvorac datira još iz 9. stoljeća, ali je kroz stoljeća više puta mijenjao svoj izgled i funkciju. Bio je važna kraljevska rezidencija, sjedište ugarskih kraljeva, a u njemu su se čuvale i kraljevske insignije. Nažalost, požar 1811. godine gotovo ga je uništio, ali je u 20. stoljeću obnovljen u svom punom sjaju. Danas u njemu možete posjetiti Slovački nacionalni muzej, gdje ćete pronaći bogatu zbirku arheoloških nalaza, povijesnih dokumenata i umjetnina. Ne zaboravite prošetati dvorcem i uživati u mirnim vrtovima koji ga okružuju. U neposrednoj blizini Bratislavskog dvorca nalazi se impozantna katedrala Svetog Martina, jedna od najvažnijih sakralnih građevina u Slovačkoj. Ova gotička katedrala, koja datira iz 15. stoljeća, bila je mjesto krunidbe čak 19 ugarskih kraljeva i kraljica, uključujući i slavnu Mariju Tereziju. Unutrašnjost katedrale oduševljava svojim raskošnim vitrajima, gotičkim oltarom i kriptom u kojoj počivaju brojni znameniti povijesni likovi. Tiež unikát, ak ste náhodou o ňom ešte nepočuli, pretože táto Tatra 77 dosiahla rýchlosť 145 km. Prvýkrát na svete spoločnosť Tatra ako prvá na svete použila... Hello! Ako tražite jedinstveno mjesto za predah i slatko uživanje, ne smijete propustiti slastičarnicu Konditoraj Kormut. Smještena u povijesnoj zgradi, interijer je bogato ukrašen renesansnim freskama, antiknim namještajem i vitrajima koji stvaraju dojam kao da ste zakoračili u prošlost. Mislim, šteta mi ga je uopće razmrvit. Tvrd biskvit. Znači, krema je toliko fina. Jako je karamela je malo gorkasta. Ovoga. Mislim, ovo je 10 od 10, ovo nema dalje. Ponuda slastica inspirirana je tradicionalnim austro-ugarskim receptima, a ovdje možete kušati vrhunske torte i kolače pripremljene od najkvalitetnijih sastojaka. Ovo mjesto nije samo gastronomski doživljaj, već i vizualna poslastica koja će vas vratiti u prošla stoljeća. Krenule smo u crkvu, a završile na pijanoj višnji. Uža. Čin, čin. Dobra koji uvijek. Kako dobro. Jedna od najljepših i najfotogeničnijih građevina u Bratislavi svakako je Plava crkva, poznata i kao crkva Svete Elizabete. Ova predivna secesijska crkva, izgrađena početkom 20. stoljeća, odmah će vas osvojiti svojim bajkovitim izgledom. Fasada, mozaici, pa čak i krov prekriveni su nježnim plavim nijansama, što je daje gotovo nestvaran izgled. Ok, ovo je navodno pirc u javnim WC-ima. Jesam dobro rekla ljudima? Yes. Ok. A ništa. Idemo popit pivu ovdje. Evo, ne vidim razlog zašto čovjek ne bi išao popit pivu u javnom WC. Totalno dobro. O, kako mjesto.
ovo stara šestica? Mogla bi biti. Znači, gladni smo ko vukovi i mislim da sam napravila jako dobar izbor što se tiče hrane. Gle, zastavica. I tu je ovo čuveno rezano pivo. Kaj veliš? Ne znam, meni je okej. Današnji pohod na hranu. Baš lijepo mjesto, zanima me kakav je interijer. No kad zbog juhe od češnjaka čekaš u redu. Are you happy? But I know you feel 'cause you're a freak when you get too near. Niš, naručila sam poznatu juhu od češnjaka. Čekaj, probam. I jako slana. Ali doslovno češnjak frukt. Ali fino. I uzeli smo si čašu frankovke koju preporučuje u meniju. To je dobra, lagana. Tako da čekam još ostatak jela. Uglavnom, što dulje jedem, tu mi je finije. Groz sira unutra. Malo je teško jesti jer se rasteže. Ali jako fino. Nena kakva je kremšnita. Nakon što si ju uspjela prerezat. Vrlo tvrda. Naše su bolje, a? Niš, juhu sam pojela, zijelu nisam. Ali došao mi je drugi dio ručka. Slovački njoki sa ovčjim sirom i špekom. Da probam. Ovo već vidim na dnu da ima masti. Ok, ovo mi je možda finije od juhe. Mislim, juha je specifična, ali ovo je 5 od 5. Ako želite doživjeti autentičnu slovačku kuhinju u jedinstvenom ambijentu, Bratislava Flagship restoran pravo je mjesto za vas. Ovaj restoran nalazi se u zgradi nekadašnjeg kazališta i pivovare, a danas je jedan od najpoznatijih ugostiteljskih objekata u gradu. Unutrašnjost restorana oduševljava svojom veličinom i atmosferom starog kazališta s drvenim galerijama i rustikalnim dekorom. Posebna atrakcija ovog restorana je vlastita pivovara, gdje možete probati domaće slovačko pivo savršeno usklađeno s bogatim okusima lokalnih jela. Jesi li za jedan espresso? Ne bi? Znači, stanica za Devin se nalazi ispod mosta, nadvožnjaka. Posljednji dan odlučile smo posjetiti tvrđavu Djevin, smještenu oko 10 km izvan grada, što je čini lako dostupnom za jednodnevni izlet. Ja sam se pitala otkud gulaš s nojevima. Pa gospodo, gledajte ih. Imamo i ljamicu. Evo tamo u daljini velika zmrzlina koja maše rukicom. Ima tu kafića, restorana. Mi smo mislili da nema ničeg. Ali eto, ima. A ništa, naumile smo pojesti zmrzlinu. Gradski autobus broj 29 polazi iz glavnog autobusnog kolodvora u Bratislavi i vozi direktno do sela Djevin. Vožnja traje oko 20 minuta, a autobus polazi svakih 20 do 30 minuta.
Igrom slučaja se taj dan održavao i Viteški festival, što je doprinijelo našem doživljaju ovog mjesta. Djevinska tvrđava jedna je od najstarijih tvrđava u Slovačkoj i predstavlja jednu od 3 velike tvrđave Nitranske kneževine, uz Nitru i Bratislavu. Ruševine ove srednjovjekovne tvrđave nalaze se na visokoj litici iznad ušća rijeke Morave u Dunav. Prvi zapisi datiraju iz 9. stoljeća, kada je Djevin služio kao važna utvrda Velikomoravske kneževine. Tijekom stoljeća dvorac je mijenjao vlasnike i pretrpio brojne preinake. Nažalost, 1809. godine Napoleonove trupe su ga uništile, ostavljajući za sobom romantične ruševine koje danas možemo posjetiti. Od najpoznatijih dijelova je i Djevojačka kula, stražarska kula odvojena od glavnog dijela dvorca, koja balansira na osamljenoj stijeni i inspirirala je brojne legende o zatočenim, nesretno zaljubljenim djevama koje su birale smrt skokom u ponor. Unutar tvrđave možete vidjeti ostatke rimskih građevina, srednjovjekovnih zidina i drugih povijesnih artefakata. U sklopu se nalazi i mala muzejska izložba koja prikazuje povijest Djevina i okolnog područja. Jedna od najupečatljivijih građevina u gradu je most SNP koji vodi do poznatog UFO vidikovca. Ako volite panoramske poglede, popnite se na vrh i uživajte u spektakularnom pogledu na grad i Dunav. Posljednja večera. Imam pjeroge sa ovčjim sirom, jel tako? Imam, mislim, jedne pjeroge sa zeljem i slaninom i mrvinjem. I imam opet ovo što sam jela kao njoke sa špekom. Tena baš nema neki izbor, pohani sir, je li ovčji pohani? A nije normalan. Normalan sir, dobro. Mislim, ne znam šta je normalan sir, ali... A ništa, dobar nam tek. Natra ti, ajde. Bog nam pomogao. Koliko smo rekli da ima posto alkohola? 52% alkohola. Da. Ali fino. Bratislava je pravi skriveni dragulj Europe. Malen, ali prepun zanimljivosti, odlične hrane i prekrasnih pogleda. Ako vam se video svidio, obavezno stisnite like, pretplatite se na kanal i napišite u komentarima jeste li već bili u Bratislavi ili planirate posjet. Vidimo se u sljedećem videu. Pusa bok! Hodaj za mnom po kontejneru. Nikad. Nema gore stvari, nekad ne mreš pivu naći. Joj, kad se mi sad jednu zafajčimo.